Dobrodošli na kanal Digitalne valute, dragi prijatelji, sve vas srdečno pozdravljamo. Evo današnja tema videa je pričat ću vam o jednoj opasnosti koja vreba, kako možete lako ostati bez svojih sredstva, zato snimam ovaj video da vas upozorim. Danas mi se javio jedan korisnik, jedan pratitelj naše kanala, koji mi se požalio da je kupio Coin Rose, E, potrošio je 400 dolara dobio je svega nekoliko Rose Coina nije kupovao negdje na nekim mjestima koja su opasna i kriva, kupio je na Pancake Swap e, to jest e, lažem, kupio je na Metamasku a probao je kasnije na Pancake Swap i vidio je da je ista stvar dakle moram vas upozoriti da vas zaštitim ako dođete ovdje, dakle kad kupujete neki coin, recimo na Pancake Swapu na Metamasku, onda je najbolji način otići na CoinMarketCap vidite ovdje ugovor ako ga želiš kupiti, evo recimo on je izvorno na Ethereumu, tu klikneš ovaj kod. Ako želiš na binance evo konkretno mi sad ćemo na Binance Smart Chainu, kliknemo ovdje da kopiramo kod da znamo da kupujemo pravi coin. Dakle, došli smo ovdje na Metamask Swap, na Metamasku imate tu opciju Swap i sad ćemo birati recimo da želimo za BNB kupiti taj coin. Možemo upisati ovdje da ga nađemo ovako, evo Rose, na primjer, evo vidite šta, šta se desilo, ga našo, nije ga našo i bolje, nego ćemo kopirati ovaj kod i onda će ga on Dakle, to je zapravo kod, taj je blockchain adresa. Evo ga, Rose. zašto Vrap rose? zašto piše vrose, pa zato što je on izvorno na Ethereumu, a mi ga kupujemo sad na, na ovom, kako se zove, na Binance Smart Chainu, pa zato je vrepani kao. Um, samo malo, sad nam je isteklo vrijeme, sad ćemo ponovno to napraviti. Tako da, dakle, dođete tu, ubacite taj kod, evo, paste, import, e, sad on kaže da svako može napraviti taj coin, da morate biti oprezni, zato smo mi išli na koji market cap gdje oni paze da je prava adresa, stisnemo import, i ok, i sad recimo ja želim kupiti, e, stavit ću da želim kupiti za dolare, na primjer za 1 dolar e, v ver, ver, rose, Uh, ili recimo stavite za 100 dolara i on će vam onda tu pokazati, ja sad nemam tu, tu sredstva da vi vidite, uh, pokazat će vam nešto jako loše. Šta je to? Nudit će vam premalo. Uh, evo nas na penke swapu, tu, tu ću vam najbolje pokazati o čem se radi. Evo, v rose, dakle koliko rose košta, to je vrepani rose. Dakle, ako vidimo rose košta trenutno, dakle, Oasis Network, skraćenice skraćenica rose, ajmo reći 7 centa da košta. I kad dođete ovdje i napišete recimo za 1 dolar trebali bi dobiti 7, 8, koliko, za 7 centa, znači 10 je 70, i čet, znači oko 14 komada. A on nama za 1 dolar, gledajte ovo, nudi 0,03 rouza. Istu stvar vam nudi i na, uh, i na Metamasku. Dakle vidite, on traži 3,30 dolara za 1 rose, a ovdje zapravo nam piše da je 0.7 centa i stvarno je toliko centa ako odete na mjenjačnicu. evo ga, na binance je 7 centa, na Coinbase-u i tako dalje. Dakle, šta se tu desi? Desi se da jednostavno se izgubi, čak tu piše price impact, evo gledajte, 90% kao razlika. Dakle, nešto se desi tu sa sa samim bazenom, da nema novaca, ne znam točno šta se desi, nije ni bitno, ali ono što vam želim reći u ovom videu je da morate paziti. I šta se desilo tom korisniku? On je jednostavno napisao da kupuje za 400 dolara, on je kupio sa bnb om evo ako, evo ja sam sad upisao da kupujem za 400 dolara, i on meni nudi da dobijem, dakle, istu količinu rouza, 0,3 rouza. Pazite se od dakle, traži me da platim, on cijeni rose sad 1188 dolara po jednu komadu, a zapravo je 7 centa. Tako da budite oprezni, čovjek nije gledao, jednostavno je ukucao, kliknuo i to je to. I sad su pravo problemi nema kojena. Ako bi obrnuli situaciju da prodajemo Rose za dolare, na primjer napisali da želimo prodati tih 0,3 rose gledajte što on nama nudi. On nama nudi 20 centa. A kad želimo kupit 0,3 rouza, recimo, onda mi trebamo, evo ga, da upišemo 10 i uvijek nam daje 0,3 roza, koliko god mi upisali 10 milijuna dolara, što god. I, i isto takav slučaj je bio i sa Galom, isto takav slučaj je bio i sa nekim drugim konjima, zato budite oprezni, nemojte samo klikati, provjerite prvo koliko taj moj coin vrijedi, pa onda dođete ili na metama swap, pa onda stisnete ovdje review swap, pa će vam pisati koliko vam nudi. Isto tako, ako želite kupiti za 100 dolara recimo, ne morate prvu transakciju napraviti odmah za 100 dolara, možete kupiti za 10 dolara da vidite kako će transakcija proći, da li će ti koji ni sjest na vaš novčanik itd. Tako, tako da i PancakeSwap i Metamask su, su zaista dobra mjesta, sigurna za kupovat kojne, ali evo ga, može se desiti ove ovaj da jednostavno bazen nema sredstva, de, desi se ta neka greška i onda nastane kaos. Zato budite oprezni, polako sve radite, preporučam vam svima da upišete kripto edukaciju koju imamo, ovakve stvari vam se onda neće desiti, educirajte se, učite, nemojte biti škrti, ulagati u svoje znanje, to je najbolje, ulože novac, tih nekoliko desetina dolara uložiti u svoje znanje, vjerujte mi, vrijedi. Dakle, nije neki marketing, nije to nikakva promocija, to je istina. Dakle, evo, čovjek je ostao bez 400 dolara, nije on jedini, tisuće ljudi svakodnevno ostaju ovako na ovakvim greškama bez svojih sredstva jer ne znaju, nisu upućeni ili su u žurbi. Ima ljudi koji neke stvari i znaju, ali su u žurbi, žure se. Dakle, kripto treba oprezno s brojkama raditi. Uh, eto, to kod mene za ovaj video.